Kao što ste jučer mogli čuti od predstavnika Policijske uprave Zagrebačke, u ovom slučaju je ono što je za sad evidentno, to je da strani radnici nisu bili ti koji su na bilo koji način nasilno htjeli postupati, niti su imali nekog motiva prema tim mladim ljudima. Ono što znam, to je da Policijska uprava Zagrebačka će, mislim, tijekom dana sastaviti opće i posebno izvješće prema Državnom odvjetništvu, tako da detalje ne znam. Međutim, ono što je činjenica, to je da ovakve situacije nisu dobre za ukupno stanje u društvu. Nije dobro kad se vrši nasilje prema stranim radnicima, i strani radnici su ovdje iz namjere da zarade nešto za sebe i za svoje obitelji. Nije nitko došao ovdje iz Nepala ili iz Indije da bi sudjelovao u nekakvim razbojništvima, razbojničkim akcijama. To su ljudi koji pridonose našem gospodarstvu, i to uglavnom na poslovima koje naši građani ili ne mogu ili ne žele raditi. Prema tome, oni su Hrvatskoj potrebni. S druge strane, mi kao država moramo i sigurno ćemo štititi sigurnost i dostojanstvo svakog građanina Hrvatske, uključujući i strane radnike. I zato ove pojave kojih ima, Zagrebačka policijska uprava je početkom godine napravila poseban plan observacije određenih mjesta koje daje rezultate edukacije stranih radnika kako se ponašati u, recimo, Zagrebu, jel? I posebne edukacije i za djelatnike Bolta, ne znam, Ubera, dakle tih kompanija koje zapošljavaju ove ljude koji su tu uglavnom na poslovima dostave ili na poslovima taksi prijevoza. Dakle, tu postoji jedan proaktivan napor policije koji je posljedica prepoznavanja ovih situacija o kojima i danas govorimo. Bilo bi sigurno puno bolje kad bi svi usmjerili svoju energiju prema nečemu konstruktivnom i korisnom za društvo, i kad govorimo o pojedincima, o skupinama, o ljudima koji su možda i u politici, jer vidimo da se to pokušava i politički koristiti.